Na koji način su zapravo za 16 milijuna eura preuzete i potraživanja i lokacije i vlasništvo na kraju dana nad tim nekretninama koje su zapravo iznajmili, dakle Fortenovi, i sa Fortenovim novcem sada Vujnovac će za 7 godina vratiti svoju investiciju, dakle u preuzimanje tih dviju najatraktivnijih lokacija u Zagrebu za distributivnu mrežu kao što su Konzum, koji se nalazi na Trešnjevačkom placu i na Črnomercu. Zašto mi to sve govorimo? Dakle, ovako, koji je finalni cilj, dakle, svih ovih operacija koje su krenule, kao što smo vidjeli, sa Fabrisom Peruškom, koji je počinio niz kriminalnih djela i dakle, počinjenja gospodarskog kriminala. Dakle, pod broj 1 jest dobit Fortenovu ispod tržišne cijene. Dakle, ono što je Pavo Vujnovac govorio na jednom od dnevnika, ono su priče za malu djecu koje se pričaju prije dnevnika da djeca mogu ići spavat. Dakle, da, Fortenova se kupuje ispod tržišne cijene, to vam sad pokazuje ovo, gdje je samo na Konzumu, dakle, je smanjena vrijednost za 66 milijuna. Zbog čega? 56 su vrijednosti nekretnina, 26 je bila vrijednost potraživanja u smislu tužbe koje su imali Ciglane nekretnine i Stele nekretnine prema Konzumu, umanjeno za vrijednost ulaganja Vujnovca, to je 16 milijuna i dobivate zapravo oštećenje od 16 milijuna eura. 66 milijuna eura. Druga stvar, zašto vam to govorimo? Pod broj 1, dakle, Fabris Peruško je kao izvanredni povjerenik sukladno zakonu Lex Agrokor trebao štititi interese vjerovnika. Znači, da se vjerovnici kao tako maksimalno naplate. Ovo što ste sada mogli vidjeti u ovoj cijeloj situaciji, dakle, on to nije činio, nego je pogodovao budućem dioničaru, dakle, Pavi Vujnovcu, kao što vidite na ovaj način, preuzimanja najatraktivnijih lokacija u Zagrebu. Znači, pod broj 1, Fortenova ispod tržišne cijene. Možemo to još dodatno elaborirati koga to interesira. Točka broj 2, dakle, ono što žele napraviti jest unutar Fortenove se riješiti svih kompanija koje nisu vezani za distributivnu mrežu kao što su Konzum i Mercator i nisu vezane za energetiku. Jel? Govorimo sad o firmama kao što su Jamnica, Zvijezda, Vupik, Belje i tako dalje, to će se sve prodavati. Jamnica vrlo vjerojatno će otići Coca-Coli, Vupik, Belje i tako dalje će se vrlo vjerojatno prodavati preko Podravke, ono što smo već govorili, da će se koristiti Podravka i alternativni investicijski fond, odnosno naše mirovine, znači ništa Vujnovac ne ulaže, to su sve naši novci. Primijetite to. Dakle, kako je sada ovim novcem Fortenove kupljene najbolje lokacije u Zagrebu, što se tiče Konzuma. Tako isto, dakle, određene transakcije radi sa našim novcem. Da ne kažemo, dakle, da su mirovinski fondovi već pogodovali oko onoga hotela dole na Postirama. Da ne kažemo da je Plenković mu sad pogodovao sa alternativnim investicijskim fondom, gdje će sa našim novcem iz drugog mirovinskog stupa financirati određene situacije. Zašto vam to govorimo? Jer će sa prodajom tih kompanija Vujnovac se rješava svega onog što nema veze sa distributivnom mrežom i sa energetikom i on dobiva čistu kompaniju od čega će otplatiti HPS-ov kredit koji vam je na nekakvih 1,2 milijarde eura plus zatezne kamate, ali sa prodajem ovih kompanija on rješava taj dug prema HPS-u i dobiva kompaniju za 500 milijuna eura što on govori, ali nije toliko platio. I to možemo elaborirati zašto to tako mislimo, će dobiti kompaniju vrijednost između 3 i 4 milijarde eura, znači sama distributivna mreža od Konzuma i Mercatora. To vam u prijevodu znači sljedeće, za sve nas, vam to u prijevodu znači ucjena svih dobavljača. Primjerice, Saponia u Osijeku će htjeti možda na Konzumovim ili Mercatorovim policama htjeti plasirati svoje sapune ili ko zna koji proizvod. Vujnovac će doći reći, ok, može, cijena ti je tolika, ali od koga nabavljaš plin i struju? Aha, od tih ne može više, dakle morat ćeš nabavljati plin i električnu energiju, dakle od mojih kompanija. Uvjetovat će i struju, možda čak i prijevoz, sigurno pozicije na Konzumu. I taj čovjek će uz pomoć ovakvih likova kao što je Fabris Peruško, kao što je Frane Barbarić u HEP-u što se tiče plina i kao što je Andrej Plenković koji mu asistira u svakoj mogućoj situaciji,
doći do kompanije koja će za manje od 500 milijuna eura biti vrijednost 4 milijarde eura, preuzeti apsolutnu dominaciju, dakle, nad cijelim tržištem, gospodarsku, političku i tako dalje, i to bi nas sve trebalo čekati u vrlo skorom periodu, jer se njima skroz žuri postaviti tako pravila igre prije izbora. Dakle, dovodimo se u ozbiljnu situaciju, jer sada Vujnovcu, kroz ovakve igrače, kao što smo vam sad pokazali, kroz Plenkovića i mirovinske fondove, kroz Franu Barbarića i plinske afere, dakle, smo se doveli u situaciju da će čovjek kontrolirati više od 10% BDP-a Hrvatske, da će mu se omogućiti apsolutno distributivna mreža koja vodi i do luka tamo Rijeke i Ploče, imat će, dakle, ogromnu gospodarsku i političku moć, što su mu omogućili prije svega Andrej Plenković, ali i ovi ostali igrači koji su postavljeni da bi mogli igrati njegove igre, i čovjek se sa Hrvatskom igra monopolija. Je li vama jasno da se Vujnovac sa našim novcima igra monopolija, gdje kupuje sve najvažnije nekretnine, najvažnije resurse, kako bi mogao se utvrditi i ustoličiti kao apsolutni vladar Hrvatske? Dakle, tome ćemo se suprotstaviti dok je još vrijeme. Još uvijek mi možemo se suprotstaviti tome. Vidjeli ste da su za potraživanja od 16 milijuna eura koje su mogle biti otkupljene za puno veću cijenu. Dakle, eliminirani su samo tako igrači sa tržištem, od prijetnji, od ucjena do ne znam kakvih sve igara, do korištenja sigurnosno obavještenih agencija za privatne usluge i tako dalje. Dakle, okupirana je i izvršena invazija na sve jednu najvažniju instituciju u Republici Hrvatskoj, gdje određeni tajnici iz hvarskog kartela prodaju svoja vina u njegovim Konzumima. Da ne govorimo, dakle, ljude koji su postavljeni unutar sistema, da ne govorimo o Plenkoviću i tako dalje, sve institucije su najvažnije okupirane. Dakle, ovo je sad krajnje vrijeme, dakle, da se svi otrijeznimo, neovisno sad od izbora, neovisno o politici i tako dalje, ovo postaje nacionalni problem. Nacionalni problem, jer distributativna mreža će biti u njegovim rukama u potpunosti, s našim novcima. Možemo dokazati, dokazali smo preko plina, preko mirovinskih fondova i tako dalje. Energetika će biti u njegovim rukama i cijela, dakle, prijevoz, kargo i tako dalje će biti u njegovim rukama. Samo jedna osoba. Kad govorimo o sistemskom riziku, sistemski rizik, dakle, obuhvaća, dakle, dakle, sve one radnje, rizike i tako dalje, da se omogući likvidnost, stabilnost i održivost poslovanja u Republici Hrvatskoj. Ako je to opet sve koncentrirano u rukama jedne osobe, koje je sada Todorić puta tri, onda možete vidjeti koji su to rizici i šta se sve može događati. Naša je dužnost to sve provjeriti, vama sve to predati. Ova akcija je pripremana mjesecima. Ovo nisu samo dokumenti koje smo dobili, razgovarali smo sa raznim stručnjacima, od financijskog sektora, da bismo shvatili šta se događa, sa pravnicima, sa ljudima koji razumiju cijeli biznis, sa energetičarima, sa stručnjacima koji su u mirovinskim sustavu i tako dalje, da bismo mogli prezentirati javnosti opasnosti koje nas čekaju. Biće podignuta kaznena prijava. S druge strane ćemo kolegica Vučemilović i moja malenkost pozvat Fabrisa Peruška u Hrvatski sabor, gdje će onda pred licem javnosti morati odgovarati na određena pitanja, što je jedan od alata, odnosno to su dva alata koje mi kao oporbeni zastupnici možemo napraviti. To je ono što smo dužni napraviti, dakle, sukladno mandatima koje smo dobili.